Dođi, duše sveti, dođi pomoćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Marku. U gradu Kafarnaumu Isus u subotu uđe u sinagogu i poče naučavati. Bijahu zaneseni njegovim naukom, ta učio ih je kao onaj koji ima vlast, a ne kao pismoznanci. A u njihovoj se sinagogi upravo zatekao čovjek opsjednut nečistim duhom. On povika: "Što ti imaš s nama, Isuse Nazarećanine? Došao si da nas uništiš? Znam tko si, svetac Božji." Isus mu zaprijeti: "Umukni i iziđi iz njega." Na to nečist duh potrese njime, pa povika iz svega glasa i iziđe iz njega. Svi se zaprepastiše, te se zapitkivahu: "Što li ovo? Nova li i snažna nauka, pa i samim nečistim dusima zapovjeda i pokoravaju mu se." I pročulo se odmah o njemu posvuda, po svojoj okolici Galilejskoj. Dragi prijatelji u Kristu, dobrodošli pod našu smokvu, dobrodošli u ovaj susret s Gospodinom. S Gospodinom koji nam danas u ovoj četvrtoj nedjelji kroz godinu progovara kroz sva naša čitanja, pa ćemo zajedno pokušati proći kroz sve njih, vidjeti koja nam to točno poruka je dana od Gospodina. Pa evo, iskoristi ovu priliku da uz ovaj evanđelj koji si upravo čuo, pokušaš ili na internetu ili negdje drugdje pronaći, a sigurno danas i na samoj svetoj misi na kojoj ćeš sudjelovati, pronaći nešto i u ovom prvom čitanju iz knjige Ponovljenog zakona, ali i u drugom čitanju iz prve poslanice Korinčanima, nešto za sebe. Idemo vidjeti zajedno. U ovom prvom čitanju vidimo Mojsija koji progovara narodu, ali narodu koji se i dalje buni, prigovara, traži nešto više, gleda na druge strane, traži neke druge bogove. Znači, vidimo Mojsija koji ovdje tome narodu prokušava nešto reći, znači pokušava i dalje pokazati koliko im je potreban Gospodin. I kaže da će nakon njega Gospodin darovati jednog proroka. Proroka iz tvoje sredine, od tvoje braće. Često puta i mi smo upravo kao taj narod, gledamo negdje na drugu stranu, gledamo negdje daleko, tražimo nešto novo, neke novotarije, a Gospodin ono što daje je iz naše sredine, od naše braće. Gospodin podiže nešto veliko, a opet nama blizu, iz naše sredine. I zato bih volio da danas pokušaš pogledati oko sebe, pogledati one koji su ti prvi, koji su ti tu, koji su ti blizu. Možda Gospodin je baš njega izabrao da mu da ono što kaže Mojsije da toga proroka: stavit ću svoje riječi u njegova usta. Pokušaj slušati onoga čovjeka kojeg imaš pored sebe, iz tvoje sredine, od tvoje braće. Pokušaj vidjeti koje su to riječi koje Gospodin možda stavio i njegova usta. Možda u neku njegovu gestu. Slušaj ga, gledaj ga. Jer te riječi, da bi i mi možda mogli biti ti proroci drugima, potrebno je činiti ono što je Pavao govorio Korinčanima, ali govori i tebi i meni. Da budemo oni koji se brinu za Gospodnje i da budemo privrženi Gospodinu. Što to znači? Znači, ostati uvijek blizu Gospodinu, osluškivati njega. Upravo evo ovdje pod ovom našom smokvom, osluškivati tu riječ Božju, osluškivati koju to riječ Bog želi staviti i u moj život, u moja usta. A brinuti se za Gospodnje kako? Brinuti se svakodnevno.
ako se o nečemu brinemo, i čak i ako u svome srcu to i želimo, ali nam se dogodi da nekoliko dana to zapustimo, onda je puno teže vratiti se. Znači, pogledajte recimo samo ako želite nešto očistiti. I sada kažete, evo ja ću danas očistim svoju sobu. I onda umjesto da možda svaki dan pomalo, malo očistim, ako vidim da ima negdje prašno i tako, ja pustim neko vrijeme, zapustim to. Koliko je onda teže nakon toga? Ista stvar je i s riječu Božjom koja mi se stavlja, koja mi se daje. Da bi bio uistinu prorok Božji, da bi mogao drugima navještati što je to što Gospodin želi darovati drugome, potrebno je svakodnevno brinuti se za ono što je Gospodnje, biti privržen Gospodinu, svakodnevno biti uz njega. A kojem to Gospodinu dolazimo? Dolazimo Isusu. Dolazimo pod ovu smoku gdje danas u današnjem evanđelju Isus čini nešto posebno. Isus je u gradu Kafarnaum. Ulazi u subotu, ulazi u sinagogu i počinje naučavati. Isus naučava. Tako je lijepo slušati ga, slušati što to on govori. A na koji način Isus naučava? Evo, naučava malo drugačije. Isus ne naučava kao pismoznanci. A kako pismoznanci naučavaju? Pismoznanci govore teorije. Imali ste u to vrijeme, imate i dan danas, mnogih koji će govoriti razne teorije o nečemu. I on će ti se dati, sad ti tu bira, ja ću ti dati milion teorija. I često puta nam se događa da smo baš onako pošteno, više baš nam je dosta tih teorija. Pa nemojte više. I vjerojatno to se dogodilo i narodu kada su slušali pismoznance. Zato im sada se događa kada sluša Isusa, a pa on govori drugačije. On govori kao da ima vlast. A što znači imati vlast? Isus umjesto da govori teorije, govori istinu. Ili još bolje, Isus jest istina. Njegova vlast je njegova osoba, osoba Sina Božjega koji se daruje. To je bila razlika između Isusa i pismoznanaca. Jer Isus je onaj prorok iz prvog čitanja kojega Mojsije navješta. I ne samo da je Bog stavio svoju riječ u njegova usta, nego Isus je riječ, vječna Božja riječ utjelovljena. I zato kada on govori, govori kao da ima vlast. Jer ima vlast. Ima vlast nad svime, nad našim životom i nad svime što je u našem životu, pa tako i vlast nad nečistim duhovima. I to vidimo u današnjem evanđelju. Vidimo kako Isus govori, umukni, iziđi iz njega, istjeruje nečistoga duha. To je onaj koji ima vlast, vlast nad svime, vlast u istini, vlast u ljubavi. Ali ako pogledamo dobro, i nečisti duh je rekao istinu, nije lagao. Što ti imaš s nama, Isuse Nazarečanine? Isus je bio iz Nazareta. Došao si da nas uništiš. Znam tko si, svetac Božji. Nije lagao. Nije rekao nešto krivo. Isus je svetac Božji, ali je još nešto više. I zato treba umuknuti. Ovdje bi te volio upozoriti na nešto što đavo s vremenom počne činiti u našem životu. Njegove napasti često puta nisu više, kada čovjek napreduje u duhovnom životu, nisu više samo onako tipične. Veliki grijesi, teški grijesi. Đavao počinje biti lukav često puta i koristi, čak i dobro koristi istinu nekada da bi nas zavarao. I zato, dragi moji, jedna jako važna stvar. Nije svako dobro, dobro za tebe. Mi trebamo raditi ono što se od nas traži, u našem staležu, ono što mi jesmo. To trebamo biti, ne tražiti neka druga dobra. Đavo će upravo to raditi, gurati neka druga dobra da bi u nama zamaskirao, da bi smanjio, da bi odmaknuo Božju volju, Božje dobro za naš život. To je često njegova lukavština i toga se trebamo paziti. Jer vidjet ćete često puta, vidite kako odmah đavo reagira. Iako zanimljivo je, ovaj se opsjednuti nalazi u sinagogi.
Znači, on dolazi na mjesto molitve. Dolazi kao i svi mi koji vjerujemo da smo čisti, da smo savršeni i smo u crkvi. Šta nam više treba? Ali i on je tu. Ali kada se pred njega stavi istina, onda ne može. Onaj koji ima vlast, onaj koji jest put, istina i život, kada dođe pred njega, onda on ništa ne može. Zato gdje živi Isus, tu đavao gubi. Dragi brate i draga sestro, sa živim Kristom pobjeđuješ uvijek, jer on ima vlast. On ima vlast nad našim životom. On je istina, ali ne bilo kakva istina, nego istina u ljubavi. Jer, dragi moji, Bog vas ljubi.